Što ljudima govorite što je Melunđon? Potrebno je pola sata samo da se objasni što ljudi misle da bi Melunđon mogao biti. Duž apalačkih planinskih grebena jedna je zajednica nekada obitavala u međuprostoru kategorija koje su ih odbijale prihvatiti, noseći sa sobom priče koje su njihovu slobodu čuvale jednako brižno kao i njihovu zemlju. No, davno prije nego što je znanost preispitala njihovo podrijetlo, svijet oko njih već je počeo iznova ispisivati tko su oni iz razloga koji su imali malo veze s precima, a sve s preživljavanjem. Zajednica izvan svih okvira. Kada su se Melunđoni prvi put pojavili u crkvenim zapisnicima i okružnim knjigama s početka 19. stoljeća, nisu izronili kao tajanstveno pleme, već kao obitelji čije je postojanje prkosilo svakoj krutoj kategoriji koja je definirala apalačku granicu. Njihovi su se domovi smjestili duž strmih grebena u graničnom području Tennesseea i Virginije, gdje im je izolacija pružala zaštitu, no njihova je prisutnost uznemiravala susjede koji su ih uzalud pokušavali uklopiti u rasnu taksonomiju tog vremena. Promatrači su opisivali nijanse puti, od maslinaste do tamne, ravnu crnu kosu, koja je odudarala od europskih normi, i plave oči, koje su unosile dodatni sloj pomutnje, stvarajući fizički profil koji je prkosio jednostavnoj klasifikaciji u svijetu koji je zahtijevao stroge podjele. Njihov je neodređeni identitet nosio stvarne posljedice jer se tadašnji pravni sustav oslanjao na naslijeđeni status, imovinska prava i percipiranu rasnu čistoću. Te su obitelji posjedovale zemlju, glasale na lokalnim izborima i bile upisane u porezne knjige, što su bile povlastice često uskraćene nebjelačkom stanovništvu američkog juga u razdoblju prije građanskog rata. Međutim, njihova je sloboda ovisila o tome kako su drugi tumačili njihovo podrijetlo, što je značilo da bi bilo koji spor, glasina ili birokratska odluka u rubrici popisa stanovništva mogli ugroziti stabilnost koju su nastojali očuvati. Kako su desetljeća prolazila bez konačnog objašnjenja njihova podrijetla, ljudi izvana pleli su narative kako bi popunili praznine, započevši tako ciklus nagađanja koji je oblikovao mjesto Melunđona u regionalnom sjećanju. Mitovi koji su postali štitovi. Kako se produbljivala znatiželja o podrijetlu Melunđona, počele su kolati razne složene priče, od kojih je svaka pokušavala nametnuti jasnoću zajednici koja se opirala jednostavnom definiranju. Te su se priče pojavile dijelom zbog regionalne fascinacije, a dijelom zbog potrebe samih Melunđona da se snađu u društvu u kojem je podrijetlo određivalo prilike, sigurnost i društveni položaj. Jedna je legenda njihovu lozu povezivala s nestalim kolonistima iz Roanokea, sugerirajući da su preživjeli, otputovali u unutrašnjost, stopili se s domorodačkim skupinama i na kraju formirali izolirane planinske enklave. Druga se predaja pak vraćala u srednjovjekovni Wales, pretpostavljajući srodstvo s princom Madokom i njegovim navodnim putovanjem u Ameriku, priča koja je nudila romantično europsko podrijetlo, ali bez ikakvih dokaza. Druge su se teorije okrenule Sredozemlju, tvrdeći da su otomanski Turci, dovedeni u kolonije kao neslobodni radnici, pobjegli u brda ili da su se u toj regiji nakon brodoloma naselili portugalski mornari i ostavili potomke čija su se obilježja lako uklopila u lokalnu predaju. Peta verzija smješta Melunđone među sefardske židove koji su bježali od inkvizicije, sugerirajući da su se skrivali u izolaciji Apalača kako bi očuvali svoj identitet. Iako se razlikuju u detaljima, ove su priče imale presudnu ulogu, pružale su europsko ili egzotično podrijetlo koje je zajednicu udaljavalo od rasnih opasnosti s kojima su se suočavale osobe afričkog podrijetla na američkom jugu u 19. stoljeću. Takve priče nisu bile svojstvene samo Melunđonima, jer su slične skupine diljem istočnog dijela Sjedinjenih Država razvijale usporedive mitove koji su ih štitili pred sudovima, u zajednicama i u popisima stanovništva. Ove su legende o podrijetlu opstale upravo zato što su nudile uvjerljive alternative kategorijama koje su sa sobom nosile kazne ili oduzimanje imovine.
Kako su se legende množile, stvarale su zaštitnu maglu oko zajednice, pripremajući teren za dublja pitanja o tome kako se oblikovao identitet na tadašnjim granicama Amerike. Svijet koji je iznudio preobrazbu. Davno prije nego što je DNK ponudio bilo kakve konačne odgovore, pravni i društveni okvir rane Amerike već je pokazao koliko rasni identitet može biti nestabilan kada ga oblikuju promjenjive političke potrebe. U kolonijalnoj Virginiji dokumentirani sudski zapisnik iz 1703. godine otkrio je da je nekoliko pograničnih obitelji, kasnije identificiranih kao dio rodoslovne mreže Melunđona, prošlo kroz naglu rasnu reklasifikaciju kada su lokalni dužnosnici promijenili njihov status iz slobodnih crnaca u bijelce. Ova promjena nije odražavala nikakve nove dokaze o podrijetlu. Umjesto toga, proizašla je iz ekonomskih pritisaka rijetko naseljene granice gdje je povećanje broja oporezivih zemljoposjednika prevagnulo nad strogim pridržavanjem rasnih kategorija. Takve administrativne odluke naglasile su kako se podrijetlo može reinterpretirati kada je to korisno onima na vlasti, stvarajući presedane koji su odjekivali kroz kasnije naraštaje. Ove rane reklasifikacije oblikovale su okruženje u kojem su Melonđoni razvijali svoj identitet jer su oznake nametnute obiteljima mogle diktirati hoće li im biti dopušteno posjedovati zemlju, svjedočiti na sudu ili zadržati osobnu autonomiju. Samo jedna optužba susjeda ili zapis u okružnom upisniku imali su dovoljnu težinu da redefiniraju pravni status obitelji, a posljedice svrstavanja u ograničenu rasnu kategoriju mogle su uključivati prisilni rad, gubitak imovine ili trajnu društvenu stigmu. In zajednicama u kojima je dokumentacija bila nedosljedna, a ručno pisani zapisi mijenjali kategorije bez objašnjenja, ljudi su se naučili prilagođavati, priklanjajući se narativima koji su očuvali stabilnost. Melunđoni su naslijedili taj svijet krhkog identiteta, u kojem je opstanak zahtijevao snalaženje u sustavima koji su rasnu klasifikaciju tretirali i kao pravni instrument i kao društvenu osudu. Usmena predaja, zaštitnički mitovi i solidarnost zajednice pojavili su se kao strategije za odupiranje nadzoru u regiji koja je zahtijevala jasne granice, a ipak često zanemarivala vlastite nedosljednosti. Kako su znanstveni alati napredovali, kontrast između povijesnog prekrajanja i bioloških dokaza postajao je sve izraženiji, postavljajući temelje za otkrića koja će uslijediti. Kada je krv progovorila. Krajem 20. stoljeća priče koje su dugo okruživale Melunđone suočile su se s novom vrstom provjere, koja se više nije temeljila na nagađanjima ili pravnim manevrima, već na genetskoj znanosti. Jack Goins, potomak Melunđona, odrastao uz predaje o portugalskim moreplovcima i dalekom indijanskom podrijetlu, godinama je istraživao arhivske zapise nastojeći te legende potkrijepiti dokumentiranim činjenicama. Kada su pisani tragovi dosegnuli svoje granice, okrenuo se DNK testiranju očekujući potvrdu poznatih priča, no rezultati koje je dobio doveli su u pitanje gotovo svaku pretpostavku koju je njegova zajednica brižno čuvala. Njegovi markeri na Y-kromosomu nisu se podudarali s iberijskim ili indijanskim stanovništvom, već s lozama iz podsaharske Afrike. Bio je to ishod toliko neočekivan da je Goins test ponovio nekoliko puta prije nego što je konačno prihvatio njegovu točnost. Shvativši da bi njegovo iskustvo moglo odražavati širi obrazac, Goins se udružio s genetičkom genealoginjom Robertom Estes kako bi osmislili sustavno istraživanje koje bi utvrdilo jesu li njegovi rezultati iznimni ili reprezentativni. Zajedno su okupili sudionike čije su obitelji tijekom 19. stoljeća povijesno kategorizirane kao Melunđeoni, prikupivši u konačnici uzorke 69 očevih i 8 majčinih linija koje sežu duboko u Apalačko pograničje. Njihovi nalazi, objavljeni u časopisu Journal of Genetic Genealogy, otkrili su iznimno dosljedan profil podrijetla, u kojem je većina muških linija nosila afričke genetske biljege, dok je većina majčinih linija odražavala sjevernoeuropsko ili srednjoeuropsko podrijetlo.
što je kombinacija koja je odgovarala povijesnim zapisima o slobodnim obojenim ljudima koji su se ženili europljankama tijekom kolonijalnog razdoblja i razdoblja rane neovisnosti. Zaključci istraživanja srušili su dugogodišnje mitove koji su melunđeone prikazivali kao ostatke izgubljenih kolonija, mediteranske brodolomce ili raseljene plemičke loze. Umjesto toga, dokazi su ukazali na zajednicu oblikovanu složenom stvarnošću ranih američkih rasnih odnosa, mobilnošću na granici i stalnom potrebom za zaštitom od zakona koji su prilike vezali uz podrijetlo. Kako su se implikacije nalaza slijegale, otvorile su dublja pitanja o tome kako se identitet pamti, prekraja ili skriva kada opstanak ovisi o pričama koje ljudi odluče ispričati. Istina u sudnici. Otkrića proizašla iz genetskih analiza odražavala su obrasce koji su oblikovali živote melunđeona davno prije nego što se znanost uopće uključila u raspravu, posebice u trenucima kada je podrijetlo postalo sporno sredstvo unutar pravnog sustava. Godine 1874. žena po imenu Martha Simerly suočila se s mogućnošću gubitka nasljedstva nakon što su njezini protivnici pokušali njezinu obitelj svrstati u onu s afričkim podrijetlom, što je bila oznaka koja bi joj, prema zakonima Tennesseea, mogla oduzeti i imovinu i društveni ugled. Njezin je odvjetnik odgovorio iscrpnim argumentom tvrdeći da njezina loza potječe od drevnih Feničana koji su se doselili u Portugal, narativom koji nije bio osmišljen kako bi rasvijetlio povijest, već kako bi njezin identitet uskladio s kategorijama koje je sud smatrao prihvatljivima. Strategija je uspjela, čime je sačuvano njezino pravo na nasljedstvo i pokazano kako mit može poslužiti kao obrambeno sredstvo u okruženjima u kojima je rasna klasifikacija imala golemu moć. Slučajevi poput onoga Marthe Simerly nisu bili usamljeni, jer su se slične zajednice diljem juga, uključujući Red Bonese iz Luizijane, Ginease iz zapadne Virginije i Carmel Indijance iz Ohija, oslanjale na usporedive priče kako bi premostile restriktivne sustave koji su kažnjavali svaku povezanost s afričkim nasljeđem. Ovi su narativi omogućili obiteljima da zadrže posjede, zakonska prava i osobnu autonomiju unatoč raširenim pokušajima da ih se ograniči unutar krutih rasnih granica. Oslanjanje na takvu zaštitu otkrilo je koliko je duboko pravni sustav oblikovao identitet, prisiljavajući ljude da prihvate ili istaknu podrijetlo koje im jamči sigurnost, čak i kada su te tvrdnje bile bez dokumentiranih ili povijesnih temelja. Dok su sudovi i dalje koristili podrijetlo kao odrednicu statusa, širio se jaz između proživljene stvarnosti i priča potrebnih za preživljavanje unutar strukture koja je često davala prednost fikciji nad istinom. Novo ispisivanje američke povijesti. Suvremeno preispitivanje podrijetla melunđeona ilustrira kako znanstveni alati mogu razotkriti povijesti koje raniji naraštaji nisu mogli ili htjeli zabilježiti, otkrivajući u kojoj je mjeri identitet u Americi često bio oblikovan okolnostima, a ne samo lozom. Dok DNK analiza razjašnjava obrasce zamagljene proturječnim dokumentima i zaštitničkom narodnom predajom, ona osporava ideju da su rasne kategorije ikada bile fiksni konstrukti, prikazujući umjesto toga kako su se zajednice snalazile u sustavima koji su tražili sigurnost, a za uzvrat nisu nudili ništa. Ova otkrića potiču šire razumijevanje o tome koliko Amerikanaca potječe od skupina koje su manevrirale unutar nestalnih društvenih granica, prihvaćajući priče koje su im omogućile očuvanje autonomije u okruženjima u kojima je istina nosila značajan rizik. Za potomke, genetski dokazi niti brišu kulturno sjećanje, niti umanjuju važnost narativa koji su održali ranije naraštaje, jer umjesto toga potiču potpunije suočavanje s pritiscima koji su oblikovali te izbore. Proučavajući iskustvo melunđeona, suvremena publika dobiva uvid u nacionalnu povijest koju ne definiraju samo migracije i naseljavanje, već i prilagodba pravnim okvirima koji su od ljudi često zahtijevali da iznova izmisle sebe. Ovo priznanje proširuje dijalog o nasljeđu,
potičući na razmišljanje o tome kako se identitet razvija kada se preživljavanje ispreplete s pripovjedanjem. Melunđoni pokazuju kako identitet može biti oblikovan opstankom jednako kao i podrijetlom, razotkrivajući povijesti dugo skrivane ispod promjenjivih etiketa i krhkih istina. Ako vam je ovo putovanje proširilo vidike, pretplatite se za još dokumentarnih priča, podijelite ovu priču s drugima i nastavite istraživati prošlost koja nas sve oblikuje.